Hvala lijepo, kud Bilogora kapela na prekrasnoj izvedbi, to je budućnost naše općine, svaka čast. Došli smo do točke 13. zatvaranje skupštine. Evo, čuli ste sve što smo radili, što planiramo raditi. Nadam se da će mi dalje biti podrška, pa do sljedeće godine puno sreće i zdravlja. Zatvaramo skupštinu uz pjesmu Oj goro Bilogoro, ako su mi tu izvođači. Hvala svima i dobar tek. Yes.
svoje zemlje. Svaka nek ti nosi sreću, mene starost pritisla je, ja ih više čekat neću. Stavi svijeću kao znamen, na obalu naše grade. Tu sam nekad dočekao, s tvojom majkom zove pade. Evo, i s ovom našom zadnjom pjesmom sa CD-a.